Napravit ćemo sada jednu kraću stanku, vidjet ćemo naš onaj standardni poetski kutak Tanje Vu. Noćas je vrijeme utjehe za one koji su prestali vjerovati. Noćas im ulaziš u snove i otkrivaš svoje umilne istine. Noćas je vrijeme utjehe za svaki onaj protekli događaj koji je savio njihove usne, od tijela im ostavio sjenke. Noćas te opet upijaju i slave. Noćas je vrijeme utjehe. Oslobođeni sumnji ti gledaju u oči, da vrate se kući, zoveš ih, k tebi noćas oslobođeni hrle. Noćas je vrijeme utjehe za one koji su prestali vjerovati. Noćas su svjedoci tvoje odluke da postojanju vratiš njegov sjaj.